U Bazilici Svete obitelji u Solinu održan je drugi radni sastanak dekana, župnika, župnih vikara i redovnica Splitsko-makarske nadbiskupije o sinodskom savjetovanju. Don Josip Periš predstavio je upitnik koji sadrži pitanja o vjerskoj praksi, percepciji župe i župnika, prijedlozima za poboljšanje pastorala, sudjelovanje u crkvenom životu te o slici i utjecaju crkve u današnjem društvu. Očekuju puno više rada na planu pastorala obitelji, pastorala mladih nakon krizme, karitativnog djelovanja. Ono što je jedna poruka župnicima, govoreći o njihovim pozitivnim i negativnim osobinama, često puta kažu da su župnici previše autoritarni, da rade sve sami, da nisu otvoreni za suradnju, da je župa previše tradicionalna, uglavnom da su to mise i pobožnosti, a da nisu otvoreni za nove pastoralne inicijative. A onda s druge strane, ono što pomalo iznenađuje jest i percepcija naših vjernika u crkvi općenito, koliko je ona povezana s politikom ili bi se trebala od politike distancirati, dizati više svoj glas u obrani onih koji su nezaštićeni, biti odlučnija, osobito po pitanju biskupa i svećenika, dakle hijerarhije. Upitnik se može pronaći na internetskoj stranici Splitsko-makarske nadbiskupije. Do sad ga je ispunilo oko 800 vjernika, a cilj mu je govor o sinodalnosti spustiti na župnu razinu. O tome da je crkva bez laika siromašna, te da između njih i svećenika mora vladati zajedništvo, govori i don Tomislav Topčić, župnik u Košutama pored Trilja. Oni su dosta u vrijeme apostolskog vremena dali svoj doprinos i kroz stoljeća, znači, i drugi Vatikanski koncil otvorio vrata laicima, vjernicima, koji svoje ono opće svećenstvo, kraljevsko, svećeničko i proročko, dakle imaju svoju ulogu, ima svoje dužnosti u katoličkoj crkvi. Njih crkva ne može, mislim, ova službena crkva zaobići, ili to ono duhovno bogatstvo. Osobito su prema vjernicima, laicima otvoreni mlađi svećenici, govori don Tomislav. Ili shvaćaju da i Duh Sveti kroz njih djeluje, da tu Sveti djeluje kroz obične vjernike prema tome, i da mi ne možemo ignorirati ulogu Duha Svetog u katoličkoj crkvi, nekako zobiće, i vjeruje da naša crkva pomalo uviđa kolika je to snaga laika i vjernika katoličkoj crkvi, i da tu mora biti jedno zajedništvo, jedna povezanost, jedna suradnja. I međutim, kako riješiti taj antagonizam, taj konflikt između svećenika i laika, to prepustimo Duhu Svetom. Dakle, jednostavno moramo shvatiti da smo siromaši jedni bez drugih, da smo jedni drugi upućeni, i da je snaga zapravo u Duhu Svetom, ne u našem znanju, našem iskustvu. Prema tome, jedno zajedništvo, bez tog zajedništva mi smo siromašni. Sinodski hod i dalje se nastavlja. Važno je saslušati vjernike laike kako bi se Božja volja spoznala te provela u praksi.